Osnovna škola dr. Mate Demarina u Medulinu jučer je proslavila svoj dan i to na poseban način. S radom je krenuo školski radio, školski mikrofon. Školski mikrofon projekt je na koji su jako ponosni i profesori i učenici. Njima je cilj ovog radija itekako jasan. Pa ovo je nastalo tako da bi se zapravo što više djece, kako bi rekli to, da probijemo strah od javnog nastupa i da malo razveselimo kad neko ima loš dan, da pričamo viceve, da čestitamo rođendan i puštamo muziku. Da bi radio imao zanimljiv i raznovrstan program, grupa učenika itekako se trudi. Njihovi zadaci su vršiti istraživanja, dakle obilježavamo važne datume, bilo međunarodne, bilo svjetske, obilježavamo događaje koji su se dogodili u školi u tom tjednu ili u tom mjesecu. Njihovi su zadaci prikupljati informacije, obraditi informacije i na kraju ih na radiju i izlagati. A za tehničku podršku školskom mikrofonu, kao i za učenje o osnovama radijskog jezika, zadužen je Medulin FM. Mogu reći da su godinu dana se iskristalizirali kao veliki profesionalci. Mi smo se negdje tijekom godine počeli šaliti, ha ha ha, vi ćete nam preuzeti posao, mi ćemo na godišnji ili možda ćete vi u školi neki svoj radio i dobiti. I malo po malo, mic po, gledajte, došao je današnji dan. Svaka čast. Baš jako, jako smo ponosni i kažem, toliko smo obogaćeni da baš sve čestitke, srce kao učka. Još veća vrijednost ovog radija leži u činjenici kako je financiran od strane općine Medulin putem programa Mladi u fokusu. Dakle, upravo su mladi predložili svoju ideju, a općina je dala sredstva za njeno ostvarenje. Nas iznimno ponosi i raduje što se mladi uključuju u takve stvari, sudjeluju u kreiranju proračuna kroz manje projekte, a veseli nas to da žele, da imaju volje, a pogotovo za ovakvim jednim radijom, pošto općina Medulin ima svoj Medulin FM, a sada će učenici u sklopu svoje škole imati školski radio. Vidim da je općina Medulin jako važna kvaliteta školstva i u tome apsolutno aktivno i sudjelujemo. Mogu se samo u svoje ime i ime svih djelatnika, djece, roditelja na tome zahvaliti. Više o školskom mikrofonu pogledajte u novom izdanju Medulinske kronike sljedećeg četvrtka u 20 sati i 30 minuta.